Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu ICT na T televizijsku emisiju. Moje ime je Dražen Tomić, ja sam glavni urednik portala ICT Business Info, a naš današnji gost je Ivan Franičević, CEO Raska, tvrtke koja je krenula prije koliko godina? 32 godine, 1990. Zapravo 1.6.1990. Kako je uopće nastala tvrtka? Što je prethodilo zapravo nastanku tvrtke? Kako je tekao njezin razvoj i što zapravo danas radi? Tvrtka je nastala na zapravo entuzijazmu i želji dva mlada inženjera u tom trenutku koji su željeli se osloboditi okova korporativnih u ono vrijeme. Iako ne znam da bi onda mogao to nazvati korporacijom, radili su u jednom, nekad je to bio OUR, jel tako je. Jedan je bio tehnički direktor, drugi je bio direktor održavanja i oni su zajedno odlučili da bi se oni mogli baviti vlastitim biznisom i u garaži, doslovno u garaži, osnovali firmu koja je u početku počela raditi pomalo sve i svašta, vezano uz preradu metala, nazovimo to tako. Proizvodili su rezervne dijelove za poljoprivredne uređaje, radili su rezervne dijelove za koje kakve strojeve, kupovali strojeve, popravljali ih, prodavali dalje. Da bi negdje tamo 1993. godine jedan od dan danas naših kupaca pristupio njima i rekao da li bi mogli napraviti rezervne dijelove za strojeve za održavanje cesta. I tu je počela priča prvo s rezervnim dijelovima, vrlo brzo i nakon toga i sa strojevima za održavanje cesta i rekli bi ostalo je povijest. Kada kažeš ostalo je povijest, što to znači? Što danas sve radite i u kojim segmentima ste i na kojim tržištima ste prisutni? Mi smo, i jedno i drugo je prilično široko. Općenito gledano mi smo kompanija koja proizvodi strojeve i vozila za održavanje infrastrukture. Primarno cesta, urbanih površina, međutim isto tako i aerodroma, nogostupa, parkinga i tako dalje. Radi se naravno o profesionalnim strojevima za profesionalnu upotrebu. U najvećim dijelom se to odnosi na recimo tri skupine strojeva. Jedna skupina je za ono što mi zovemo zimsko održavanje, odnosno čišćenje snijega i odleđivanje prometnica. Druga skupina je održavanje vegetacije, to vam je u biti košnja uz cestu, koja je za sigurnost prometa izrazito bitna. I treći dio su čistilice, odnosno za čišćenje urbanih površina. Ta tri dijela su nekako skoro pa podjednako zastupljeni u našem portfelju po broju proizvoda, možda ne po prihodima više, ali po broju proizvoda, tako da naš portfelj danas se sastoji od otprilike 70 proizvodnih linija. Previše. Šta to zapravo znači? Šta to znači 70 Kad gledate različite proizvode, ne njihove varijante, jer kad govorimo o njihovim varijantama govorimo o milionima mogućih izvedbi, ali kad gledate različite proizvode u našem portfelju, primjerice snježni plug ovakav, odnosno ralica ovakva, ralica onakva, ili posipač ovakav, posipač onakva, ili čistilica ovakva, čistilica onakva, imate 70 različitih linija, odnosno različitih vrsta. Što je prilično velik broj. A drugo pitanje, gdje mi to sve prodajemo? Prodajemo većinom u Europi. 85%, gotovo 90% toga što mi proizvedemo izvozimo van, većinom u Europi, međutim prisutni smo recimo i u Kanadi, i u Kini, u Koreji, u nekim malo daljim tržištima. Kako je uopće upravljati tolikim portfeljom proizvoda? Obzirom da to nisu više kao nekad možda, ljudi zaboravljaju, možda ralica izgleda jednostavna, ali to su danas vrlo sofisticirani strojevi i vrlo komplicirani strojevi sa puno elektronike, puno upravljivosti, puno mogućnosti i to više nije ono što je bilo prije recimo 10-15 godina. Ni blizu. Prije su to bili vrlo jednostavni. Općenito su strojevi bili puno jednostavniji prije 15, 20, 30 godina. Bili su većinom mehanički, bili su hidraulički, bilo je vrlo malo elektrike, bilo je dovoljno elektrike da se upale svjetlo otprilike. Odnosno elektronike nije bilo uopće, bilo je samo elektrike. Danas su to strojevi koji ovise o računalima koji se nalaze u njima, bez njih ne mogu funkcionirati, bilo da se radi o sigurnosnim funkcijama, bilo da se radi o osnovnoj funkcionalnosti, bilo da se radi o funkciji održavanja. Sve su funkcije više manje podložne, odnosno usmjerene i usmjeravane od strane elektroničkih uređaja. U njima većinom vrlo moćnih računala, a u blisko vrijeme, odnosno već je to danas počeo biti trend, dolazi i strojno učenje, dolazi machine vision, umjetna inteligencija i tako dalje. Kako, sad si spomenuo umjetnu inteligenciju, strojno učenje, computer vision, spomenuo si neke tehnologije koje su u nekim drugim granama relativno daleko otišle, međutim kod vozila prije svega samovozeći automobili još uvijek zapravo ne postoje. Da, postoje ozbiljne prepreke. Kakva je situacija sa strojevima?
kod strojeva takve tehnologije mogu pomoći da oni budu brži i efikasniji u obavljanju svojih zadaća, ali time i jednostavniji za upravljanje? Mogu pomoći jako puno, naravno, međutim nisu strojevi ti koji će biti predvodnik u tome. Tu postoji jedan praktičan razlog. Vi kad pokušavate napraviti autonomni automobil, osobni automobil, imate za bilo koji tip automobila jednu funkciju, to je voziti se od točke A do točke B. Kad govorimo o strojevima, imate milijardu mogućih funkcija. Jedan kopa, drugi zatrpava, jedan kopa rupu, drugi kopa kvadratnu rupu, jedan stavlja ciglu, drugi skida ciglu i tako dalje. Znači postoji ogromna količina funkcija i nijedan proizvođač sam po sebi, čak ni oni najveći proizvođači strojeva na svijetu, kompanije poput Caterpillara ili Deera ili takvih firmi, nemaju dovoljnu moć niti ima smisla da one budu prve u tom razvoju. Jer vrlo vjerojatno da recimo tako da oni crack the code za autonomnu vožnju bi bile, taj dio poslovanja bi bio vrijedniji od ostatka njihovog biznisa, odnosno nazovimo to strojogradnje. Tako da strojevi neće biti predvodnik u tome, automobilska industrija će definitivno biti predvodnik u tome i onda jedan aspekt koji je kod strojeva izrazito bitan, a to je naravno sigurnost. Bitan je u automobilskoj industriji, ali je u strojogradnji nešto sasvim drugačije i nešto što na sasvim drugačiji način se pristupa i funkcionira. Zahtjevi su jednaki, ako ne i veći u automobilskoj industriji. Kada govoriš o tim zahtjevima prema strojevima današnjice, kako ih je danas projektirati? Kakvi vam kadrovi trebaju? I kako uopće ispuniti zahtjeve korisnika koji su zapravo vrlo visoki, jer oni traže vrlo strojeve specifičnih namjena koji moraju obavljati taj posao na način da, jer to se kad se čiste ceste, kad se kosi trava, to se obavlja sve dok i promet traje. Znači ti strojevi moraju biti iznimno sigurni, a s druge strane i moraju biti vrlo sofisticirani u onome čemu rade. Kako proizvesti danas takav stroj? Što je vama potrebno da bi recimo, i koliko je vremena potrebno da bi od neke ideje došli do recimo novog tipa stroja za neku namjenu na... Ja bih rekao ovako, kroz godine mi smo se mijenjali kao kompanija i mi smo nekad bili u principu metaloprerađivač koji proizvodi strojeve. Ja danas kažem da smo mi zapravo ICT kompanija koja je zapakirana u metaloprerađivače. Nekad kad ste razvijali stroj ili vozilo ovakve specijalne namjene, vama je omjer ljudi koji su radili na njemu u korist strojarskog dijela bio 80-20, možda 20 ili 10% ljudi na tim projektima se bavilo ovom elektroničkim dijelom. Danas je taj omjer pola-pola i sve više i više ide u korist ovog, nazovimo ga ICT dijela. Razlog tome je dvojak. Prvo, strojevi postaju izrazito sofisticirani, ali ne u onom mehaničkom dijelu. Mehanika nije, niti može napredovati dalje od onoga gdje je danas, gdje je zapravo zadnjih 20-30 godina. Da, postoje novi materijali, nove tehnike proizvodnje, međutim to je daleko sporiji napredak nego što je u ICT-u. S druge strane, mehanički dizajn je postao izrazito brz zbog 3D konstrukcije i pomoći računala u tome, pa danas i umjetne stvarnosti i augmented reality i tako dalje. A s druge strane ICT zauzima sve veću, odnosno nazovimo to od embedded hardvera, embedded softvera, pa onda viših razina softvera zauzima sve veću i veću ulogu u strojogradnji. Tako da je s te strane postalo u neku ruku teže jer je potrebno pratiti trendove na koje obično proizvođači strojeva nisu navikli. S druge strane, mi se izrazito uvijek brinemo za sigurnost, funkciju, pouzdanost tih strojeva, a realno gledajući pouzdanost elektronike je uvijek manja od pouzdanosti mehanike i dosta je teško pomiriti onda kupce koji žele najjeftinije moguće, a da se nikad ne trga i da savršeno obavlja svoju funkciju. Znači, te zahtjeve danas je izrazito teško pomiriti. Koliki je omjer onda danas? Rekao si 80-20? Da, bilo je 80-20, danas smo na pola-pola i idemo polako prema tome da ICT preuzima čak i ove naše. I kako naći ljude za to? Kako je uopće, mislim, vi niste ni mala firma, vi danas imate respektabilan i broj zaposlenih. Da, mi smo preko 400 sve skupa, 430 ljudi je sve skupa u naše dvije tvornice, ali što se tiče pronalaska ljudi, mi tu imamo dvojaki problem. Prvo, s jedne strane nama trebaju stručnjaci, inženjeri iz strojarstva i elektrotehnike, znači programeri, ljudi koji se bave mehaničkom konstrukcijom, koji se bave hidraulikom i tako dalje, kojih na tržištu općenito nikad nije bilo puno. Danas ih ima još manje, pogotovo ovih ICT-evaca, odnosno informatičara.
ili programera specifično ako govorimo o tome, a s druge strane mi smo ograničeni činjenicom da je naša lokacija usred ničega, budimo realni. Mi se nalazimo u mjestu koje ima 800 stanovnika, 100 kilometara od Zagreba, znači nismo predaleko, ali nismo ni dovoljno blizu i nama je uvijek bio izazov naći vrhunske stručnjake i općenito visoko obrazovane ljude, jer je Hrvatska izrazito koncentrirana oko Zagreba, a ono način na koji ih privlačimo je, imamo puno alata, međutim u konačnici mi proizvodimo između ostalog i električna vozila općenito i to je za pogotovo mlade inženjere izrazito veliki izazov i ovdje mogu raditi nešto što na drugim mjestima sigurno ne mogu. Postoje naravno kompanije u Hrvatskoj koje razvijaju tehnologiju, a i automobilsku, pa i Rimac između ostalog naravno, ali razvijaju i automobile i razvijaju i tehnologiju za automobilsku industriju, ima ih puno više nego što mi to svi skupa mislimo. Međutim, onda se oni tamo bave jednim vrlo uskim dijelom. Neko tamo radi na programiranju 4x4 pogona za nekakav novi Fiatov model i na tome radi 2 godine, ali nikad ne dobije nekakvu široku sliku o tome gdje je zapravo, kako se to koristi, da li je uopće taj kod u konačnici iskorišten ili nije, dok kod nas inženjeri kad krenu raditi na strojevima onda vide cijeli stroj od početka do kraja i to su vrlo mali timovi u kojima ljudi mogu stvarno doći do izražaja i stvarno naučiti jako puno. Super, hvala ti puno. Poštovani gledatelji, to je bilo sve u prvom dijelu ICT na ti emisije, a sada kratak blok reklama. Znamo da vam je brzina važna i zato smo prvi doveli 5G u najviše gradova po cijeloj Hrvatskoj. Omogućili vam nove T-Phone 5G uređaje za svaki džep i osigurali uvjerljivo najveću pokrivenost. Dokazano najbrža 5G mreža u Hrvatskoj. Hrvatski Telekom. Ode si studirati u Englesku. Dođe na večer. Studiraj u Engleskoj u Hrvatskoj. Studiraj na Algebri i stekni hrvatsku i britansku diplomu. Na novom Algebra kampusu čekaju te znanja i vještine zbog kojih se 96% naših studenata zaposli već 3 mjeseca nakon diplome. Zaiskri Algebra. Ona je neodoljiva. Želim si ovo i ovo. On je nesalomiv. Ta nova tehnologija, je to mobitel ili kartica? Oboje. Hej. Janko! Lidija. Zajedno imaju dozvolu za peglanje. Dobrodošli u Aircash. S Mastercardom vaš je cijeli svijet. Govac. Više leti, manje priče. Najbolja stvar ikad. Nova Aircash Mastercard kartica. Ode si studirati u Englesku. Dođe na večer. Studiraj u Engleskoj u Hrvatskoj. Studiraj na Algebri i stekni hrvatsku i britansku diplomu. Na novom Algebra kampusu čekaju te znanja i vještine zbog kojih se 96% naših studenata zaposli već 3 mjeseca nakon diplome. Zaiskri Algebra. Kad imate najboljeg partnera, sve se riješi u nekoliko lakih koraka. Uz vodeću mobilnu i fiksnu mrežu, vrhunska sigurnosna rješenja, te podršku od 0 do 24 i vaš je posao u dobrim rukama. Hrvatski Telekom.
kupiš si Aircash Mastercard za 30 kuna i peglaš kako i koliko hoćeš. Nova Aircash Mastercard kartica. Gige. Svi želimo više. Izaberi pakete s najviše giga. Već od samo 120 kuna na dokazano najbržoj 5G mreži u Hrvatskoj. Definitivno vrhunska ponuda za sve korisnike. Prijeđi na Telemach. Kad imate najboljeg partnera, sve se riješi u nekoliko lakih koraka. Uz vodeću mobilnu i fiksnu mrežu, vrhunska sigurnosna rješenja, te podršku od 0 do 24 i vaš je posao u dobrim rukama. Hrvatski Telekom. Naša priča započela je kao sjajna ideja. Ideja da prenosimo strast prema stvarima koje volimo. Da budemo znatiželjni i hrabri. I da shvatimo da mi to možemo. Da ljubav i strast prema stvarima koje volimo prenosimo dalje. Da zajedno zaiskrimo. I da nas ta iskra potiče i hrabri. Zaiskri. Algebra. Ode si studirat u Englesku. Dođe na večeru. Studiraj u Engleskoj u Hrvatskoj. Studiraj na Algebri i stekni hrvatsku i britansku diplomu. Na novom Algebra kampusu čekaju te znanja i vještine zbog kojih se 96% naših studenata zaposli već 3 mjeseca nakon diplome. Zaiskri. Algebra. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag u ICT na T. Naš današnji gost je Ivan Franičević, CEO Raska, kompanije za koju on sam kaže da se nalazi 100 km od Zagreba, gotovo pa nigdje, ali ja ne bih rekao pa nigdje. To je kompanija koja jako puno izvozi, jako puno radi na tehnologijama koje dolaze tek u budućnosti, pa me sad vratimo se na onu priču o ljudima, ali sad me više zanima kako se uopće boriti sa velikom svjetskom konkurencijom? Što je vama zapravo najveći problem kada izlazite na strana tržišta, obzirom da se rekao koliko 90% je izvoz, što je respektabilna brojka, jer Hrvatska ipak i relativno malo tržište i vrlo brzo se zasjeti. Kako uopće izaći na tako na europska velika tržišta, ali i Kanadu, koja recimo u segmentu ralica sigurno ima i svoje vlastite proizvođače. Kako se boriti s njima? Naši najveći konkurenti su kompanije koje su sve redom preko 500 milijuna eura godišnje prihoda. Znači vrlo velike, vrlo ozbiljne kompanije. Ne samo to, nego kompanije koje u ovom biznisu imaju tradiciju po 60-70 godina. Znači proizvodile su strojeve prije nego je elektronika uopće bila aktualna stvar. Nije jednostavno, daleko od toga, međutim mi smo, niti postoji nekakva tajna formula, da se razumijemo. Vrlo je, nije jednostavno to raditi, ali je jednostavno znati kako. A to je da napravite bolji stroj za istu ili još bolje nižu cijenu. Što je izrazito komplicirana, izrazito teška stvar. I mi ne uspijevamo uvijek u tome, ali dobar dio vremena uspijevamo. Kada govoriš o tim strojevima koji su bolji od konkurencije, koji tip strojeva bi posebno istaknuo, na što ste posebno ponosni u ovih
20-ak, 30 godina poslovanja? Tih 30 godina postoji dosta naših uspješnica, nazovimo to tako, pa počevši od prvog posipača koji je bio vrlo jednostavan mehanički proizvod, međutim iz kojeg su nastali svi ostali proizvodi u našem portfelju, pa preko primjerice MUV-a, malog univerzalnog vozila koje je bilo naše prvo vozilo i danas je apsolutna zvijezda naš Lynx, vakuumska kompaktna čistilica za čišćenje urbanih površina u dvije izvedbe, jedna je dizelska i druga je naravno u potpunosti električna, koja je danas nekako predvodnik našeg rasta i on je primjer toga na koji način doći na tržište sa proizvodom koji nije jeftiniji od konkurencije, ali je značajno bolji i to u mnogim aspektima. Baš sam imao priliku čuti prošli tjedan od naših kupaca u Velikoj Britaniji koji redovito uspoređuju sve strojeve, budući da su veliki kupci, redovito uspoređuju sve strojeve, jednostavno nisu mogli naći aspekt na našem stroju kojem bi prigovorili u odnosu na konkurenciju. To je jako dobro, no cijela ova globalna kriza, rast cijena i elektronike, rast cijena čelika, rast cijena energenata, koliko je to vas pogodilo i kako ste se vi odlučili boriti s time, obzirom da, kao što si mi rekao u ovom razgovoru prije emisije, napravili ste drugu vlastitu elektranu za proizvodnju električne energije. Kako se vi borite s takvim poremećajima na tržištu i zapravo činjenicom da onog što je nekad bilo planiranje 3, 5, možda 10 godina unaprijed, sada se svelo na 3, 5 ili 12 mjeseci? Da, svelo se na planiranje. Dugoročni horizont je sad godinu dana, a kratkoročni horizonti su nekoliko mjeseci. Dosta teško je nama kao relativno još uvijek malom proizvođaču, mi ćemo ove godine završiti sa 30 milijuna eura prihoda, se boriti sa dobavljačima, čeličanama, kompanijama koje su značajno veće i značajno jače od nas. Postoje neki alati koji su prije bili učinkoviti, primjerice mi smo potpisivali strateške ugovore o nabavi koji bi bili godišnji ili višegodišnji, međutim danas više ni to ne funkcionira. Zašto? Jer vi ugovorite neke cijene u prvom mjesecu i do 6. mjeseca čak i za ono što ste naručili i čak i ono što ste možda nešto dijelom i platili će vam se cijene promijeniti bez obzira kakav vi ugovor imate, a vi možete tužiti koliko god želite. Možete otkazivati narudžbe jer kupaca ima na tržištu i nikog to neće osobito pogoditi. Tako da je izrazito teško u ovom trenutku. Mi smo recimo u prvom dijelu godine stvarno patili pogotovo oko isporuke vozila, imali smo strašno velikih problema sa dobavom komponenti. Sad se situacija počela nešto malo smirivati i vidimo, moje osobno mišljenje da recesija definitivno, da smo mi zapravo već sad u recesiji, samo GDP brojke kasne, statistika kasni za time. Koliko će ona biti jako, koliko će trajati, to ćemo tek vidjeti. Međutim, činjenica je da smo se sami nekako natjerali u nju. Prvo kroz prvo kroz veliki pad potražnje, pa onda veliki porast potražnje koje je doveo do jako velike inflacije u kombinaciji sa problemima u dobavnim lancima iz Azije. Stvorili su ovu situaciju koja je apsolutno neodrživa i u jednom trenutku se mora stabilizirati, a bojim se da će se stabilizirati na način da se prvo raspadne prije nego se stabilizira. Što je sa tom elektranom koju ste zapravo počeli projektirati puno ranije, kao da ste znali što se događa? Nismo znali, ne mogu reći. U našem između ostalog održivo poslovanje, zeleno poslovanje je sastavni dio naše strategije i nama je elektrana, mi već jednu elektranu imamo, ona je sagrađena 2017. 18. godine, to je bila naša prva elektrana, naša druga elektrana je planirana 2019. godine i onda smo čekali nešto zbog subvencioniranja, zbog natječaja, nismo u taj projekt krenuli odmah, nego smo čekali zapravo do 2022. godine, ona je prošli tjedan puštena u trajni pogon i isplatit će se brzinom svjetlosti. To ne mogu reći da smo bili toliko mudri da smo uspjeli to planirati. Ona je bila jednostavno sastavni dio naše strategije. To nije sve. Mi imamo u planu još jednu elektranu. Mi zbog našeg načina rada i činjenica da imamo noćne smjene i tako dalje ne možemo zapravo pokriti u potpunosti naše potrebe za električnom energijom solarnom, s isključivo korištenjem solarnih. Međutim, recimo imamo jednu zanimljivu stvar koju radimo s našim kupcima električnih vozila. Mi nudimo otkup baterije nazad, kad njezin životni vijek nakon 8-9 godina istekne. Nudimo mogućnost otkupa baterije nazad, zamjene to novom baterijom, a ove baterije imamo namjeru koristiti za fixed storage, za pohranu električne energije.
I za kraj, obzirom da smo polako, nam curi vrijeme, kakvi su planovi? Sada imate dvije tvornice, odnosno dvije tvorničke hale u kojima radite. Imamo i puno hala, mi imamo dvije odvojene tvornice. Kakvi su budući planovi? Što želite zapravo, recimo, ajmo sad reći ipak u narednih 5 godina, iako možda je teško reći što zapravo će se dogoditi, ali kakve su želje? Mi nastavljamo naš rast temeljen prije svega na visoko sofisticiranim proizvodima, na vozilima, pogotovo na električnim vozilima. Mi sad imamo u razvoju nova vozila koja su u pripremi, vjerojatno tokom krajem iduće godine, početkom 2024. će izaći na tržište. Tako da se naš rast nastavlja u tom smjeru još uvijek specijalnih strojeva, dakako i vozila, ali izrazito visoke razine tehnologije, što je naravno i poruka svima koji se bave tehnologijom u Hrvatskoj, da smo mi zainteresirani za suradnju i naravno poruka potencijalnim zaposlenicima. Kada govoriš o tom rastu, kada govoriš o tojim nekakvim planovima, u kojem segmentu vidiš da će se to tržište na kojem vi radite i proizvodite strojeve zapravo razvijeti? U kojem segmentu ono kreće? Rekao si u jednom trenutku te primjena novih tehnologija, ali da li se vide i neke nove primjene? Ne čak, ovo je relativno tradicionalna industrija. Znači to održavanje cesta, primjerice i prikupljanje smeća i tako dalje. To su sve relativno tradicionalne industrije koje su ukorijenjene u činjenici da se s njima ti operateri ne smiju igrati jer na sebe vrlo brzo navuku bijes javnosti. Znate kako je to kad primjerice u Zagrebu padne prvi snijeg pa onda je uvijek sve iznenadio. Nije nikoga iznenadio, međutim vi ne možete odjedanput očistiti sav snijeg, pogotovo ne prvi koji padne. Iznenadio je javnost, a ne oni koji ga čiste. Tako da je to vrlo tradicionalna industrija i u ovom trenutku je trend elektrifikacija. Nakon što elektrificiramo, a za to će trebati vremena jer infrastruktura nije za to spremna, nakon što elektrificiramo, mislim da će nakon toga trend biti umjetna inteligencija u strojevima koja pomaže operaterima, a ne ih zamjenjuje, a s vremenom vjerojatno i zamjenjuje. Međutim, mislim da na puno strojeva jednostavno to nikad neće biti moguće. Biće preskupo. Neće biti isplativo. Imate strojeve koji se rade u serijama 30, 40, 50 komada godišnje, oni imaju svoju specijalnu namjenu i napraviti od njega autonomni stroj bi bilo toliko skupo da se jednostavno nikad ne bi isplatilo. I za kraj, kada gledaš, obzirom da ste izvoznik, veliki izvoznik, 90% vam je izvoza, što bi poručio svima drugima koji žele izvoziti? Kako da se postave na tržištu? Što je ključ uspjeha? Iako možda klasičnog ključa nema, svaka industrija je specifična, sve je specifično, ali ipak ima neka poruka. Što ste naučili u ovim godinama borbe sa konkurencijom na izvoznim tržištima? Pa naučili smo da je najbolje učiti od njih. To je ono što smo naučili. Ja bih samo bilo kome ko želi izvoziti, mi ovdje u Hrvatskoj imamo jedan praktičan problem, a to je da je tržište relativno malo i teško se dokazati na domaćem tržištu prije nego izlazite van. I onda je jedina poruka koju mogu reći nemajte straha. Nemajte straha, niti jedno drugo tržište nije pametnije od nas, nije naprednije od nas. Mi smo to vidjeli, puno tržišta u svijetu koristi našu opremu na lošiji način, nazovimo to tako, jer su tehnološki zapravo zaostale u odnosu na ova tu naša regionalna tržišta. Tako da ne treba imati straha, treba se toga primiti, raditi koji sa svim drugim stvarima. Super, hvala vam puno na razgovoru. Poštovani gledatelji, to je bilo sve u još jednoj ICT na T emisiji. Pratite nas na našim društveno-mrežnim kanalima, na našem novom IPTV kanalu. Hvala vam lijepa i doviđenja.